Znate li vi Jeste li znali da danas každi svaki treći treći žitelj žitelj planeta planeta nema nema pristup dostupa k sigurnoj bezopasnoj pitkoj pitjevoj vodi? každi Svaki treći. treći. Statistike Statistike svjetske zdravstvene organizacije, UN-a i drugih organizacija. organizacija. A ti u deficita po Prema mnogim nekim stručnjacima, oko 40% svjetske populacije pati od nedostatka iste. 40, razmislite o tome. I ovdje se situacija čini razumljivom. Da, postoje ekonomski nerazvijene zemlje. Da, sušna klima. Da, elitu nije briga za one koji su u potrebi po ovom pitanju. Zašto ne? Da, oni to stvarno žele sa svojim financijskim mogućnostima. Sve bi davno bilo riješeno, ali oni imaju druge brige. Što više postoje zastrašivanja da se podzemni rezervoari vode iscrpljuju i možda ćemo se u bliskoj budućnosti suočiti s još ozbiljnijim problemom. Isto tako, kad se pogleda, ne izgleda li to kao još jedno zastrašivanje da je CO2 antropogeni faktor? Uostalom, prema znanstvenicima, pravim znanstvenicima, postoje čitavi oceani slatke vode ispod zemlje, a imamo tehnologije, postrojenja za desalinizaciju, imamo sve. Ali svaki treći je bez vode. Dobro, i što sad, kako to veze ima sa mnom, pitaće se gledatelj. Imamo dovoljno problema koje treba nekako riješiti. Što još predlažeš? Svoje, tuđe natovariti na glavu? Ne, Bože, sačuvaj. Samo što smo mi zapravo 8 milijardi ljudi koji sjedimo sa svojim problemima, koji se ne mogu nikako riješiti u potrošačkom društvu. U društvu međusobnog jedenja. Jedni nemaju vode, drugi nemaju hrane. Treći nemaju mir, četvrti nemaju novca. Peti nemaju zdravlje, šesti sreću, sedmi nešto drugo. Prolaze godine, desetljeća, stoljeća, ali problemi i dalje ostaju neriješeni. Eto u čemu je stvar. A znate li zašto? Zato što svoje probleme pokušavamo riješiti sami. Tako su nas naučili. Mnogima je rješavanje problema preraslo u smisao života. A ti se pokušaj protežu u duboku starost. Ispada da se rađamo, živimo i umiremo kao žrtve. Danas se čini da je to normalno. Svi tako žive. Tako su živjeli naši preci. Život je općenito baš komplicirana stvar. Ali izgleda nekako čudno ako se pogleda s druge strane. Svaki treći bez vode, a nama je prioritet vađenje plina, nafte, ugljena, ruda, drago kamenja. Svaki treći bez vode, a prioritet nam je izgradnja novih kuća, vila, četvrti, megapolisa, cesta. Svaki treći bez vode, a trošimo gotovo 2 bilijuna dolara godišnje za stvaranje novog oružja, za ratove sa sebi sličnima. Svaki treći je bez vode, a mi proizvodimo automobile, avione, brodove, vlakove. Lansiramo satelite u svemir. Spremamo se istražiti beživotni Mars. Pa kako bismo bez automobila, kuća, telefona, novih cesta, zar ne? To je razumljivo, nitko ne spori. A što je sa svakim trećim bez vode? Hoće li dočekati? Hoće li nekako preživjeti? Ma gdje su oni? Ti, svaki treći. Zapravo ne želimo razmišljati o tome. Danas smo zauzeti ozbiljnim stvarima. Visimo na društvenim mrežama. Igramo igrice, zarađujemo pare. Uostalom, treba srediti auto. Popraviti, kupiti novi TV, tablet, iPhone, traperice, papuče. Sjesti i opustiti se u Italiji. Otići na skijanje. Iskupati se u moru. Objaviti fotografije na Instagram. I iz nekog razloga uopće nije važno što je nekome loše. Ali kad nama bude loše, onda po istom principu to uopće neće biti važno. Začarani krug. Sveopća ravnodušnost. Potrošačko društvo. Slušajte.
Ovo je sve normalno. Svi to shvaćaju. Svi to vide. Pokušajmo promijeniti situaciju. Globalno. Danas imam priliku za to. Hajdemo. Ujedinimo se oko ideje izgradnje kreativnog društva u kojem će apsolutno svi živjeti ugodno i sigurno. Svi problemi se mogu riješiti zajedno. Apsolutno svi. I što se tiče čiste, sigurne vode, znanstveno je dokazano da čitavi oceani slatke vode bjesne pod zemljom. Danas jednostavno nije isplativo time se baviti. Postoje nove tehnologije za pročišćavanje, postoje postrojenja za desalinizaciju. Možemo svima osigurati sve ako maknemo profit i korist. Opet preporučujem. Pogledajte nekoliko intervjua s Igorom Mihajlovićem Danilovom u kreativnom društvu. Barem ćete bolje razumjeti što je to. Koliko je ono realno. Sve je to ekonomski uređeno, ako netko sumnja. Nemojte biti lijeni da to shvatite. Ovo je ozbiljno vrijeme. Naša će se ravnodušnost raspršiti poput dima i pojavit će se interes za život i vjera jedno u drugo. A koliko je perspektiva? Još razmišljamo o sljedećem. Kada bi se po ovim 2 milijardama ljudi koji prema stručnjacima nemaju čistu pitku vodu objasnilo da bi kreativno društvo riješilo njihov problem za samo godinu dana. Što mislite? Koliko brže bismo ga izgradili? Pridružite se. Nemojte biti lijeni da to shvatite.